Mesne zajednice Gornji Pobor, gospodinu Radetu Markoviću, predsjednik mjesne zajednice Sveti Stefan, gospodinu Vladislavu Mitroviću, predsjednik mjesne zajednice Babin Dol, gospodinu Željku Stanoviću, predsjednik mjesne zajednice Brčići, Predragu Ivanoviću, predsjednik mjesne zajednice Petrovac, gospodinu Željku Bilicu. Zande! Molim vas, opominjem vas! Opominjem vas, gospodine Ivanoviću. Počela druga. Molim vas, gospodine Ivanović. Nije počela, niko, nije počela druga. Molim vas, zauzmite svoje mjesto, upravo počinje atlet i nemojte više, molim vas. Izričem vam opomenu, bit ćete udaljeni sa sjednice. Da ćemo svi biti udaljeni. Da ćemo svi biti udaljeni. Mogu da biću. Možete, molim vas, uzmite mjesto i nemojte da kršite poslovnik. Dakle, obavještavam vas da su pored odbornika sjednici skupštine pozvali da prisustvuju predsjednik opštine, potpredsjednici opštine, glavna administratorka, starešina organa lokalne uprave, rukovodioci predstavnici organa upravljanja preduzeća i ustanova čiji je osnivač opštine. Zahtjev za prisustvo sjednice odobrio je predsjednik mjesne zajednice gospodinu Radetu Markoviću, predsjedniku mjesne zajednice Sveti Stefan gospodinu Vladislavu Mitroviću, predsjedniku mjesne zajednice Babi Dol gospodinu Željku Stradanoviću, predsjedniku mjesne zajednice Bečići Predragu Ivanoviću i predsjedniku mjesne zajednice Petrovac gospodinu Željku Bilici. Obavještenje o održavanju današnje sjednice dostavljeno predstavnicima sredstava javnog informisanja koji će pratiti rad ove sjednice. Sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem se na prisustvu. Shodno članu 79 stav 1 i 2 statuta opštine propisuje da sjednici skupštine na kojoj se vodi rasprava o predlogu za razrješenje predsjednika skupštine predsjedava potpredsjednik skupštine kao i ako skupština nema potpredsjednika sjednice predsjedava najstariji odbornik. Obavještavam vas da će na današnjoj sjednici odbacivati odbornik Vojko Krišević.